Poštovani gledatelji Libertas televizije, dobrodošli u posebno izdanje Libertasića. Iako je svaka epizoda Libertasića sama po sebi posebna, jer svaki put upoznavamo neke nove male prijatelje, ova emisija je posebna po tome što ćemo vidjeti najbolje trenutke 5 epizoda ove godine. Idućih 5 epizoda i najbolje trenutke iz tih epizoda možete vidjeti iduću nedjelju u 10 sati. Kako smo se zabavili, koga smo sve posjetili, vidite u minutama koje slijede. Pa krenimo! Hvala. Poštovani roditelji, poštovani gledatelji, draga djeco, bake, djedovi, naravno dragi svi, dobrodošli evo još jednom u dječju emisiju Libertasići. Evo, mi smo danas došli u sportsku dvoranu u Gospinom polje i danas ćemo razgovarati sa najboljim sportašima u našem gradu. S nama su dječica iz judo kluba Dubrovnik 1966. Kad sam prvi put došao, bilo mi je zabavno nekako. Dalo mi je više energije. I igrali smo se sve i onda sam, i bilo mi je sve zabavno i zabavno, a onda sam odlučio se spisa, pa sam išao neđe drugo, pa mi je ponovo bilo super, pa sam se ponovo i pisao i sve. Zašto? Ja sam pisao zato što je moj brat išao, što tamo. Jori ide još od 2013, pa sam ja došao jednu godinu zašto je mama mislila da je to bilo zabavno i za mene. Mogu li mama i tate ići na judo? Mogu li ja sad ići na judo, mislim? Bi li ja to mogla? Mogu li mama i tate vaše doći? Ne znam. Ne mogu. A zašto? Ne znam. Što ti misliš, zašto ne mogu? Smo mi više, što, ne možemo vas stići, jeli? Zakasnili smo. Ja mislim da, ja znam da se može ići na judo i ovako stari. Nama bi ona dala priliku u svakom slučaju. Ko želi, vas da je dobro došao, vrata su našeg kluba svima otvorena, mi da pa će, radujemo se svakom našem novom članu. Eto, nadam se da će ih biti i želimo vam puno sreće, puno dobrih rezultata i puno ovako prekrasne dječice kao što smo ih danas mogli vidjeti. Eto, hvala, ja se nadam da će i dalje klub egzistirati na ovaj način kao do sada. Hvala vam što ste nas posjetili i pozdrav Libertasićima. Mislim, svi smo isto obučeni, a mi ne znamo zašto smo isto obučeni. Što ti misliš? Pa zato što je to uniforma od džuda i to se tako inače nosi. A uniforma od džuda, koce? Uniforma od juda, imaš ovome ići, što ti je? A za trenirat? Da. Reci, za trenirat, je li to samo za judo ili to za može nešto drugo trenirat? Za judo, može za karate. Vidiš, nisi ovo znala. Koce, ti si se predala, kako ja vidim. Sam gusar spor porele, čuvam barke i brodove. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la. Kod, evo ja Martina. Sam. Evo Martina. Moramo se uzbiti.
kad ljudi idu na posao, što oni dobiju zato što idu na posao? Jel oni budu nagrađeni na kraju mjeseca zato što su cijeli mjesec radili? Što dobiju mama i tata na kraju mjeseca? Ja ne znam, ali jedino znam da će novaca kad neki mjesec, ono kad bude penzija nešto ili tako, što god je to se zove. A oni dobiju znači penziju, jeli? Da, ali na jednu godinu, ne znam kad je to. Znači penzija jednom godišnje. Vidiš, kao te penzija ti jednom godišnje, zato nemoj brzo razmišljao da ćeš u penziju. Dobro. A što ti misliš, Sofija? Što dobiju na kraju mjeseca mama i tata? Dobiju, što oni dobiju na kraju mjeseca tamo gdje rade? Ili dobiju neku kutiju bombona, nekog meda nose doma? Što dobiju zato što su se trudili? Nego dobiju pare. A dobiju pare, ne dobiju penziju jednom godišnje. Pare. Kakve pare? Kune, kada da mogu platiti hranu, da mogu jesti. Znači, ne dobiju kutiju bombona, nego novac da vidiš kote, da može se kupi hrana i da se može jesti. To sad smo nešto naučili. Što Lucija misli o tome? Što dobiju na kraju mjeseca? Pehar. Pehar, bravo. Za koje mjesto? Ako nešto pobjediju. Zato što su radili ko nagradu. Što oni dobiju? Je li dobiju neku kutiju bombona, keksa, neke mediće? Što oni dobiju ko nagradu za svoj rad? Palu kešk. Dobiju kekse? Da, palu kešk. A što onda s time rade? Dobiju ako rade. Ako rade. Ako rade. A što kad pojedu sve te kekse, što će onda? Plivat će malu kešk. A, moja kote, dobro ti je da nisi dobila kekse na kraju mjeseca. A što ti misliš? Što dobiju na kraju mjeseca mama i tata što su radili cijeli mjesec? Kune. A kune dobiju? Je li svi ljudi dobiju iste kune, isti iznos kuna? Ja imam kune. I ti imaš kune, bravo. Ja, dva. Ja, meni ispa zub. Pa si dobio kune. A, vidiš. A je li to ona zubić vila donosi te kune? Da. Je li i tebi zubić vila došla? Imaju sve zubić vile koje pazaju na djecu. A vidiš kate, ona je meni pokazala zašto je ona. Ajme, bravo. A vidiš... A znaš čega sam se sad sjetila? Sad kad sam ovako lijepo vidjela male zubiće. Ja imam grebala tu. Mhm. A joj, a znate li vi što je to stomatolog? Stomatolog, što bi stomatolog radio? Pao stomak. Što bi radio? Pao na stomak? Da. A pao bi na stomak? I onda bi ti se mičio trbuh i onda bi ti bila muka u trbuhu. A što onda znači? Što je to stomatolog? To ti je ako skačeš previše i onda ti bude muka i onda povraćaš. Mm-hmm. Znači kad ideš u stomatologa onda ti bude muka i povraćaš. Što misli naša Laura? Što je to stomatolog? To znači da imaš neku bebu. Bebu u pupi. Imaš, ja sam već osvojio jednu bebu, zove se Matej. Ja imam bebu Mateju. Ja kad te više neću ići u stomatologa. Neću ni ja. Neću ni ako su tamo samo neke bebe u pupi. I samo padaju na pupu.
A reci mi, Ornela, zašto ti si baš htjela biti balerina? Zato što je tamo najljepše i volim biti na pozornici. Voliš biti na pozornici, voliš biti viđena? Da. A što sve radite ovdje? Radimo okrete, poluprste, radimo krug, radimo lastavice, radimo svijeće, radimo mostove. Radite svašta nešto, ođe ti kao ti ima i mostova i lastavica. I pingvine, puno životinja i svega. Ajde ti nešto nauči. Sve smo nešto naučili, evo što oni zapravo rade, da vidimo kako se zovu ostale djevojčice, kako se ti zoveš. Ana. I zašto ti si se odlučila baš za balet? Zato što je lijepo na baletu. A što ti se najviše sviđa? Kad plešemo. A kako se ti zoveš? Desa. A zašto si se ti odlučila plesat balet? Zato sam se tamo jako sića. A recite vi meni, a ja vidim ovdje samo male balerine, a ima li baletano? Ne znam. Nema malih vaših prijatelja, muškića koji bi htjeli ići na balet. A zašto, što misliš? Moj brat neće ići da me vodi. A da te voli, a bi li on plesao balet? Ne. A zašto misliš? Zato jer on uči nogomet. A, on ide na nogomet. Vidiš kako. A znate li vi možda nekog ko bi volio plesat balet od muškića? Ne. Ne. A zašto mislite da oni neće plesati? Zato što oni baš i ne voje ići na balet. A zašto? Jer muški nisu za balet. Nego su muški za nogomet i takve muške stvari. Kate, ti nisi shvatila. Imaju odvojene stvari za muške i ženske. Ajde, što lijepo učite? Okrete, poluprsti, cijeli stopalo, pingvini, reptiri, labudi, pčele, miševi, priprema. Prva, druga, treća, sve to radimo i skokove. Super, ja sam kada ođer čula puno nekih životinja i pčela i lastavica i ne znam više što nisam čula. Još neke stvari ne razumiju ni kako se što zove, ni koja je lijeva, koja je desna strana, tako da je ovaj... Treba dosta vremena nekako i da i oni upoznaju mene i o njih, ali kažem, nekako mislim da se međusobno ispunjavamo jedni druge i evo, i ja mogu naučiti od njih isto kao i oni od mene i to je to. Super, ono što smo vidjeli svakako se i nadopunjujete i zabavno je i veselo. Paula, hvala na iscrpnim informacijama, vama i malim balerinama u budućnosti želimo puno sreće, novih koreografija, smijeha i zabave, a naravno i nagrada s obzirom na sve ovo što smo vidjeli svakako će ih biti u budućnosti. Hvala vama na pozivu i što ste nam došli u plesni studio, stvarno nam je drago, evo i prekrasno vam stoje te haljine, moram priznat. To nam je bilo najvažnije. Thank you.
Poštovani gledatelji Libertas televizije, dobrodošli u Libertasiće. Kao i svaki put, pa tako i danas, kao ti i ja se nalazimo u odličnom društvu. Posjetili smo dječicu dječjeg vrtića Radost, s kojima ćemo porazgovarati o svakodnevnim problemima i situacijama s kojima se odrasli ljudi susreću na svom radnom mjestu. Sigurni smo da će nakon zanimljivih odgovora ovih malih pametnih glavica svi ti problemi izgledati puno manji. Zašto odrasli idu na posao? Zato je djeca idu u vrtić. Zato što djeca idu u vrtić. A što odrasli rade tamo na poslu? Što rade? Li se igraju kod djeca u vrtićim ili imaju nekog posla? I će sjede samo, jel? Rade na računalima. A rade na računalima, aha. A što ti misliš, zašto odrasli idu na posao? Zato djeca idu u vrtić i ona odrasla, djeca idu u školu. Aha, znači ujutro se svi rasporede, ovi u školu, ovi na posao. A što ti misliš, zašto odrasli idu na posao? Kako bi dobili plaću i... A ima tamo i plaća se dobiva, jel? Da. Mhm, super. Evo ćeš nam sad reći. Je li ti pomogao prijatelj? Niti malo. Niti malo mu nisi pomogao. Ma nema veze, bit će bolje drugi put. A reci ti meni, smiju li odrasli ostati lijepo doma, ako se njima ne ide na posao, lijepo sjedat, gledat televiziju, ostat spava, što misliš? Mogu. A mogu? Ne trebaju se javljati na posao, nego lijepo samo ostanu doma. Kad žele. Kad žele, može se ostati doma. Moram to reći koti da možemo ostati doma kad nam se ne da. A što ti misliš, smiju li ostati doma odrasli kad im se ne da lijepo jest kukice, gledat televiziju? Ne. A zašto ne smiješ? Što će se dogoditi ako ostanu doma, ne jave se nikome? Dogodit će se problemi. Problemi, aha. A kakvi su to problemi? Što se može dogoditi odraslima? Ako ih neko ne zove. A, pita Jesse, ti ja ti doma gledaš filmove umjesto da si došao na posao, jeli? Kako pojačaju televiziju, onda ništa ne čuju da im zvoni mozgu. Pa onda najbolje pojača televiziju da ništa ne čuješ, pa što ima veze što ona iz posla zove, ili tako? To onda najbolje tako. Ipak nije. Što ti misliš, smiju li odrasli ostati lijepo doma i ne ići na posao kad se njima ne da taj dan? Ne. Ne smiju, a zašto ne smiju, što ti misliš? Što bi ih dočekalo na poslu sutra, što bi im rekao njihov direktor? Da će dobiti otkaz. I kad je to nešto veće nekome, onda on to treba poslušati i napraviti. On to mora poslušati i napraviti. Dobro, znači, pa onda je dobro biti direktor, je li to dobro? A ima li taj direktor neku dobru plaću? Ima li on najmanju ili najveću plaću? Što misliš? Najveću. Najveću. Znači, super je biti direktor i trebamo svi onda biti direktori, je li tako? Ne svi. Ne svi. A zašto ne bi svi bili direktori? Baš bi nam bilo zanimljivo. Super, svi bi imali najbolju plaću i najveću. Zato, ne smijemo niko. Aha, dobro, dobro. Ko prvi izmisli, on je. Znači, ko prvi stigne njegovo. Je li to tako? Ne. Ne, kako ono, ko prvi stigne njegova djevojka, je li tako i za direktora? Da. Super, morat ću idući put prvo stići. Trebate i puno trčati. A moram puno trčati? Aha. A ako ne mogu puno trčati, što onda? Ne mogu biti direktorica? Možete, ali ako ne odete trčali, ništa. I
ništa od toga ako ne trčim. Znači, dobre teniske i trča da možeš biti direktorica. Bravo. A što je to penzija ili mirovina kad se reče da neko ide u penziju? Da ide u butiku kupi stvari koje mu trebaju. A ide u butiku kupi stvari. Mhm. A što ti misliš, što je to penzija kad neko ide u penziju? I reče idem u mirovinu danas. Što misliš? Da ljudi nemaju plaću. Nemaju plaću, a imaju penziju. A što je ta penzija? Da znam ja. A što ti misliš, što je penzija kad ljudi idu u penziju? Što se dobiva u toj penziji? Ne znam. Pa dobro, bolje da djeca ne znaju što je penzija, ali znaju što se radi na poslu. Jel tako ima vremena do penzije? Ma i oti. Moja nona i baba je tu penziju. I ti imaš nonu i babu? Aha. Moja nona mi se šove Kati, a baba mi se šove Maje. Ajme, hoćemo li ih sad pozdraviti, hoćemo ih mahnuti tamo. One ne dolaze obamo. Ali nema veze, gledat ćemo tamo u kameru, onda ćemo ih mahnuti. I noni ovako, a moj maha. Adio none, adio baba. A, neka smo i samo mahli pa će nas vidi na televiziji, a mi lijepo gledamo, super, blago nas. Znači samo u bolnici se smije leža i malo odmori. Znači kad smo umorni da svi idemo malo leći u bolnicu. Možemo i doma na kauču. Doma na kauču, dobro. A smije li se na poslu pit kafa? Ne. Ne možemo, ja sad ne bi smjela recimo na poslu, pa vidi, ja ću popiti. Ne smiješ popiti kafe na poslu, ja to još ne prolije na računu, ali ako se prila na računalu, on će se pokvariti. Aha, znači samo radi računala. A znate li vi što je to životopis? Kad čitaš kako su prije životinje živile. A što ti misliš što je to životopis? Što? Kad neki ljudi čitaju kako su životinje bile. Što mi pišemo u životopis? Kad pišemo kako su životinje živile. A što vi mislite, kako su životinje živjele? Ne znam. Što ti misliš? Ne znam. A ti, Gita? Ne znam. Ne znam ni ja, eto, da vam bude malo lakše. Tebi Luna najviše ovdje sviđa? Koluti. Koluti? I zvijezda? Kako to zvijezda? Kako se to pravi? Raširiš noge i digneš ruku i digneš jednu nogu i onda samo oko da se kotrljaš. Aha, jednu ruku, jednu nogu. I kako onda se izvališ, jel? Tako bi ti to izgledalo da idem ja sad to napravi, ali nemoj nikom reći, ja neću to danas praviti, ali ćemo mi gledat vas. A još mene što zanima, ova lopta s koje ja polako klizim, zašto ovo služi? Za sjedanje. Za sjedanje? I za ništa drugo ne može. E tako, bravo, evo, malo me Luna namješta jer ja polako klizim, odlazim.
Je li ti skačeš brzo ili polako? Brzo. Jesi li ti najbrži ovdje u ekipi? Jesi, malo nam se Toni postramio, ali je najbrži u ekipi i jesi ti isto? Da. Ti ćeš mene lijepo kasnije naučiti špagu i kako se skače ovdje, može? I naučit ćemo plesati, sve ćemo Orlanda naučiti. Sve ćemo naučikati kako se pleše i sve, nećemo više pitati Tonija. Vidiš da nam se malo posramio, u biti on je u ženskom društvu sam, moramo ga razumjeti. Poštovani gledatelji Libertas televizije, to bi bilo sve u današnjim Libertasićima. Nadam se da ste uživali u najboljim trenucima prvih 5 epizoda. Kao što sam već na samom početku rekla, najbolji trenuci idućih 5 epizoda očekuju vas iduću nedjelju u 10 sati. Ekipa Libertasića, kao i cijela ekipa Libertas televizije, želi vam sve najbolje u novoj godini, puno zdravlja, sreće, smijeha, ljubavi i lijepih životnih trenutaka. Adio u novoj!